Glava 9. Breme riječi gospodnje zemlji Hadrahu i Damasku, gdje će počinuti, jer je gospodnje oko na ljudima i na svim plemenima Izraelovim. I Emat će zahvatiti i Tir i Sidon, ako i jesu veoma mudri. I Tir sagradi sebi grad i sabra srebra kao praha i zlata kao kala po putu. Gle, gospod će ga otjerati i vrći će u more silu njegovu i on će ognjem izgorjeti. Askalon će vidjeti i uplašit će se, i Gaza će se vrlo uzmučiti, i Akaron, što ga osramoti nadanje njegovo, i poginut će car u Gazi, i Askalon se neće naseliti. I u Azotu će sjedjeti tuđin, i ponos ću filistejski zatrti. I uklonit ću krv njihovu od usta njihovih, i gadove njihove iz zuba njihovih. I ko ostane, bit će i on Boga našega i bit će kao poglavar u Judi, a Akaron kao Jebuzejac. I postavit ću okol kod doma svojega suprot vojsci, suprot onima koji odlaze i dolaze, i nastojnik neće više prolaziti kroz njih, jer sada pogledah svojim očima. Raduj se, mnogo kćeri Sionska, podvikuj kćeri Jeruzalemska. Evo car tvoj ide k tebi, pravedan je i spasava, krotak i jaše na magarcu i na magaretu mlade tu magaričinu. Jer ću istrijebiti iz Efraima kola i iz Jeruzalema konje. I istrijebit će se luk ubojiti, i on će kazivati mir narodima, i vlast će mu biti od mora do mora i od rijeke do krajeva zemaljskih. A ti, za krv zavjeta tvojega, pustih sužnje tvoje iz jame gdje nema vode. Vratite se ka gradu sužnji koji se nadate, još ti i danas javljam da ću ti platiti dvojinom. Jer zapeh sebi Judu kao luk i napunih Efraima, i podigoh sinove tvoje Sione na sinove tvoje Grčka i učinih te da si kao mač junački. I gospod će se pokazati nad njima, i strijela će njegova izaći kao munja, i gospod će gospod zatrubiti u trubu i počit će s vihorima južnim. Gospod nad vojskama zaklanja će ih, i oni će jesti pogazivši kamenje iz prače, i piće podvikujući kao od vina, i bit će puni kao čaša, kao uglovi od oltara. I gospod Bog njihov izbavit će ih u taj dan kao stado svojega naroda, jer će se kamenje u vijencu podignuti u zemlji njegovoj. Jer koliko će biti dobro njegovo i kolika ljepota njegova, od žita će rasti momci, a od slatkoga vina djevojke.